Evo još jednog videa koji dokazuje kako je prednji hidraulik na traktoru brutalna stvar. Gledate video kako kod kolege pripremamo nasad za skupljanje. U principu smo testirali četke. Evo ovo što sad gledate. Znači, to su naprijed dvostruke četke koje se rašire do nekakvih 5 metara zahvata i one četkaju, skupljaju lješnjak u sredinu. Pripremaju ga za ili mehanički skupljač ili za usisavač. Iako se činilo da će četke biti dovoljne, same za sebe ipak nisu. Potreban im je kompanjon. Evo i zavučemo jedan puhač koji ono što četka ne može dohvatiti ispuše u sljedeći red. Dojam je u startu bio negativan, zato što je za ovakav, evo vidio, očisti četka, sad će doći puhač. Prvo je bio problem jer su tereni bili neodgovarajući, ali kad smo došli u voćnjak koji je ravniji, ovaj način pripreme se pokazao fantastičan.